Ako neko ne dođe, nema. Kulturno-umetničkog društva Petar Kočić iz Česerega u Saveznoj Republici Jugoslaviji. I Kulturno-umetničkog društva Pelagić iz Banja Luke. Zahvaljujemo vam na strpljenju koje ste pokazali zbog ovog malog zakašnjenja iz tehničkih razloga. A mi se večeras u našem divnom gradu družimo uz pjesme i igre sa vaskolitih srpskih prostora. Zajedničkim patriotskim nadahnućem i umjetničkim umijećem, pjesmom i igrom mladi iz Česterega u sjevernom Banatu i mladi iz Banja Luke na trenutak će nas prenijeti u daleka i različita vremena i prostore kada su i gdje su ove pjesme i igre nastajali. Mladi iz Česerega večeras uzvraćaju posjetu kulturno-umetničkom društvu Pelagić u Novom mjestu učinjenu na proteku srpsku novu godinu. Tada su Pelagićevci, pored Česerega, koncerte izveli u Srpskoj Crnji i Žitištu i pobrali velike simpatije publike, a također stekli i brojna nova poznanstva i prijateljstva koja će dugo trajati, a rodila se i poneka ljubav. Thank you.
ovaj način da svi donesemo. Još permalu perušku, evo što je. Bravo, bajte!